odlučio ostati ovdje i biti na Klisu na akademiji, nakon izvjesnog vremena, dosta onako ružnih riječi između vas dvoje, sad ćete se sresti gore. Hoćete li se sresti? Što se nas tiče, mi smo, kao što smo najavili, rekli da ćemo doći na Klis. Bićemo gore, gore idemo radi pripadnika 4. gardijske brigade i njenog 31. rođendana. Zanimljivo da danas u Nadračicu nije bilo HDZ-ovih predstavnika, dakle, ni gradonačelnika, ni zamjenika, ni gradonačelnika, širi smo se to ne znam. Ne znam, uopće nisam upućen u to. Vjerojatno će svi biti sada gore. Bez obzira na predsjednika Milanovića. Iako ste najavili dakle da nećete surađivati s njim, najavili ste svoju vrstu blokadu. Nemojte vi citirati ono što nije potpuno. To sam jutro stumačio ili jučer kolegama vašima u Zagrebu. Dakle, on je taj koji bojkotira. Imamo rusku agresiju na Ukrajinu koja traje 60 i nešto dana. Ja sam u službeno uputio dopis da se sastane Vijeće za nacionalnu sigurnost. Ako ima ikad neki izvanredni razlog da se ono sastaje, onda je to ovaj slučaj. On 60 i nešto dana bojkotira i ignorira taj zahtjev, onda je on taj koji bojkotira. Dobro, šta mislite, zašto je sad odlučio naglo promijeniti protokol? Pa nemam pojma, što tu mene briga. To nije nikakav predmet mojeg interesa. Ok. Hoće li se vlada, odnosno država, možda uključiti u ovaj slučaj koji se događa na otoku Braču? Naime, nekako se da naslutiti da zapravo to zemljište oko kojega se spore grad i hoteli je zapravo državno vlasništvo. Gledajte, postoji cijelo povjerenstvo koje vodi državni tajnik u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova, postoji napor da država bude posrednik između ulagača, dakle tvrtke čiji je vlasnik gospodin Dužić, koji je isto s otoka, samo nije sa Brača, on je sa Dugog otoka, čovjek koji je stekao svoje bogatstvo i svoj biznis napravio u Americi, došao je investirati na Brač. Postoje određena otvorena pitanja sa gradom Supetrom i država želi da se nađe rješenje, čak je spremna sa nizom aktivnosti pomoći da svi budu zadovoljni, i oni koji su investirali, i oni koji žive u Supetru i žele živjeti na način da imaju i nogometno igralište, da imaju ovo sada i vatrogasni dom koji se neki dan otvorio. Vlada između ostaloga snažno podržala taj projekt, prema tome nama je u cilju da Brač kao jedna od najljepših turističkih destinacija Splitsko-dalmatinske županije i grad Supetar da jako dobro funkcionira. To je ono što je bit. Zato da se izabere gradonačelnika i gradsko vijeće. Hvala vam puno. Jedno pitanje još vezano za plin. Vezano za plin. Dakle, Bugarsko postaviše.